Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, vrijeme je za Dnevnik. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. U ponoć na snagu stupile nove epidemiološke mjere. Ograničena su javna i privatna okupljanja i pojačan nadzor ugostiteljskih objekata. Poslodavcima preporučeno organiziranje rada od kuće. U Brusniku održana komemoracija za poginule hrvatske branitelje, pripadnike slavne Virovitičke 127. brigade Hrvatske vojske. Nesvakidašnje i zdrave kobasice iz Pleternice. Milan Vareša kod Mesa Peradi proizvodi trajnu kobasicu pogodnu za dijabetičare. Broj zaraženih i dalje je u porastu. U protekla 24 sata testirale su se 4344 osobe, a 1578 je novo pozitivnih na virus COVID-19. Na respiratoru su 244 osobe, a 40 osoba preminulo je uslijed infekcije. Proteklog je tjedna zabilježeno gotovo 45.000 novih slučajeva, što je rast od 61% u odnosu na tjedan ranije. Područje Virovitičko-podravske županije bilježi 68 novopozitivnih osoba, a testirale su se 172. Žena rođena 1942. godine preminula je uslijed infekcije, a pritom je imala i brojne komorbiditete. 25 pacijenata nalazi se na liječenju u Virovitičkoj općoj bolnici, a jedna je osoba na respiratoru. Nacionalni stožer u petak je donio odluku o novim mjerama koje su u ponoć stupile na snagu. Tako su od danas zabranjena javna okupljanja i događanja na otvorenom za više od 50 osoba, a ona s COVID potvrdama i uz suglasnost lokalnih stožera ograničavaju se na 200. U zatvorenim prostorima zabranjuju se javna okupljanja s više od 25 osoba, a ona uz COVID potvrde ograničavaju se na 100. Nove mjere nastupaju i za privatna okupljanja, pa je tako na njima moguće prisustvo 20 osoba, a od toga su izuzeta okupljanja gdje svi imaju COVID potvrde. U tom će slučaju na privatnom okupljanju moći biti prisutno 50 osoba. Ugostiteljski objekti radit će prema dosadašnjem radnom vremenu, ali će se intenzivnije kontrolirati ograničenja broja gostiju, održavanje fizičkog razmaka od 1,5 metra, te korištenje maski dok se ne sjedi za stolom i prozračivanje i čišćenje prostorija. Ograničen je i broj gledatelja na sportskim natjecanjima, pa će tako na zatvorenom moći biti popunjeno najviše 20% pojedine tribine, a na otvorenom do 40%. Građani obavezno moraju koristiti maske na vjerskim obredima i umjetničkim programima, kinoprojekcijama i izložbama, te na sjednicama predstavničkih tijela bez obzira na posjedovanje COVID potvrde. Uvedena je i obveza poslodavca da organiziraju rad od kuće kad god je to moguće. Procjenjuje se da će novi val napraviti dodatan pritisak na zdravstveni sustav, posebice u Dalmaciji. Upisali su se u povijest Hrvatske položivši svoje živote za domovinu. Tog herojskog čina prisjećamo se u Brusniku, nedaleko Pakraca, gdje se posljednjih 30 godina održava komemoracija za poginule hrvatske branitelje, pripadnike 127. brigade Hrvatske vojske, na čelu sa zapovjednikom Vinkom Belobrkom. Njima u čast kod spomen obilježja položeni su vijenci i zapaljene svijeće. 30 godina prošlo je kako je tada 11-godišnji Hrvoje Belobrk ostao bez oca. Braneći hrvatski teritorij i selo Brusnik, zapovjednik 127. brigade Hrvatske vojske Vinko Belobrk s još 11 vojnika izgubio je svoj život. Svake godine se ista stvar, znači miješaju se ti nekakvi osjećaji ponosa, isto tako i nekakve tuge i poprilično je teško se ovoga svake godine pomalo i prisjećati svega toga. Jer oni su stradali, dio u borbi, dio je mučki ovoga ubijen nakon zarobljavanja i jednostavno ne može čovjek izbjeći da se emocije probude, nažalost zato evo, još uvijek nitko nije odgovarao i još uvijek ne znamo dosta toga što se desilo, tko su ti ljudi koji su to napravili i slično. 12-orica virovitičkih branitelja i pripadnika 127. brigade zauvijek će ostati u sjećanjima mnogih. I ove godine, po 30. put, branitelji su ih se prisjetili na komemoraciji. U jednom danu, znači 29. prosinca, je bila ta akcija kad su oni ovdje teško stradali, nakon tog bili teško mučeni, masakrirani i to je bio jedan težak događaj za Virovitički kraj.
Tragična priča 12-orice hrvatskih vojnika započela je 29. prosinca 1991. godine. U skladu s tadašnjim zapovjedima, pripadnici Virovitičke brigade krenuli su u napad na selo Brusnik, a nakon cjelodnevnih borbi u kojima nisu razbijena srpska uporišta, brigada se vratila na početne položaje, svi osim 12 branitelja. Ovo je, kad je pokazano da je zapadna Slavonija bila i oslobodila svoji, znači preko stotinja gradova, sela i tako dalje. Nakon toga je nastupilo sarajevsko primjere. Dr. Franjo Tuđman je pred cijelim svijetom dobio kredibilitet da pregovara o neovisnosti Republike Hrvatske. Nakon toga je Hrvatska država priznata i je zato svoje obje žrtve nemjerljive. Unatoč teškoj situaciji, u tom razdoblju hrvatski branitelji imali su nekoliko uspješnih akcija. U samo jednom danu ipak 12 hrvatskih obitelji, ali i cijela Virovitica, zavijeni su u crninu. Gdje god da prođete na potezu u ovom tu oko Pakraca pa prema Požegi i to, ljudi su stradavali. Vidite koliko je bila cijena te slobode koju danas imamo. Od Bijelo, ljudi, dečki iz Bjelovara, iz Požege, iz Virovitice, stvarno sa svih strana, maltene nema mjeseca da nije nekakva obljetnica, da neko u biti ne tuguje, neko se ne sjeća svojih poginulih koji su stradali na ovom području ovdje, a i okolo naravno. Unatoč svemu, niti 30 godina nakon zločina počinitelji nikad nisu uhvaćeni. Pravda za one koji su počinitelji nikada nije dosegla, niti one koji su organizatori pobune u zapadnoj Slavoniji, ni koji su organizatori logora u Buču, ni koji su organizatori pobune i osvajanja policijske stanice u Pakracu, kao i svih drugih nedjela koja su počinjena na ovom teritoriju. Stoga i svaki put ponavljamo i tražimo od odjela za ratne zločine Hrvatskog državnog odvjetništva da pokrene postupke i ustanovi krivicu onih koji su to počinili. Jer iz zakona o oprostu i aboliciji ne proizlazi da su zločinci slobodni. Virovitički i pakrački branitelji počast odali i sedmorici branitelja koji su poginuli prilikom obrane grada Pakraca. Kod spomen obilježja u ulici Kalvarija položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Milan Varešak iz Pleternice proizvodi suhomesnate proizvode, no ne onakve na kakve su navikli Slavonci. On proizvodi zdrave kobasice. Dugogodišnjim trudom i radom i, kako kaže, brojnim pokusima, proizveo je trajnu kobasicu od mesa peradi. Zbog minimalnog udjela masnoća i dvostruko većeg udjela proteina nego što sadrže svinjske kobasice, mogu ih konzumirati i dijabetičari. Slavonija je poznata po proizvodnji suhomesnatih proizvoda. Prva asocijacija prilikom spomena slavonskih delicija većini su kuleni i kobasice od svinjskog mesa. No Milan Varešak odmaknuo se od tradicionalne izrade svinjskih kobasica i na svom OPG-u pokrenuo izradu puno zdravije varijante. 1997. osnovao sam obrt, proizvodnja peradi i jaja za rasplod. Znači, to je osnovna djelatnost i jedina djelatnost. Došla mi je ideja na pamet da bi se mogao baviti nekakvom proizvodnjom tih suhomesnatih proizvoda, proizvodom od mesa peradi, znači trajnim kobasicama. Jer do sad je bilo ono nekakva razmišljanja, proizvod od peradi, pošto inače je jako suho, ne može se proizvesti trajni proizvod. I evo nekakva pokusi nekakve, svakogodišnje doveli smo do tog da unazad nekakvih, ajmo reći, 10 godina proizvodim trajnu kobasicu od mesa peradi. Milan nam je otkrio i koji dijelovi peradi idu u kobasice. Kako kaže, u njih se izdvaja najkvalitetniji dio, pa su stoga i kobasice proizvod vrhunske kvalitete. Najkvalitetniji dio, znači bijelo meso i meso zabataka. Znači imamo 2/3 zastupljeno mesa bijelog mesa i 1/3 mesa zabataka. Što se tiče samog udjela od jedne kokoši, može se negdje izdvojiti, pošto je to teška linija, znači to su kokoši koje su težine 4,5 kg otprilike, znači negdje oko 1,80 kg do 2 kg mesa se izdvoji, to kvalitetnog.
Kada se govori o procesu izrade, Milan navodi kako je on gotovo jednak kao i kod kobasica od drugih vrsta mesa, a kada je riječ o začinima, oni će ostati obiteljska tajna. Što se tiče same pripreme, što se tiče mljevenja, to je kao i ove standardne, znači ide priprema panglanje, to jest odvajanje mesa od kosti, znači usitnjava se meso, miješa se, ima mješalica za miješanje mesa, znači i ovo nadjevanje u crijeva je standard nekakav. A imamo dvije vrste kobasica, znači imamo kobasica sa paprikom i kobasica bez paprike, to je na nekakvu temu čajne kobasice. Znači što se tiče mirodija, a to je, mogu reći slobodno, to je naša mala tajna koja se dodaje, ali uglavnom ide sve prirodno. Znači nema nikakvih dodataka, nekakvih konzervansa, nekakvih aditiva. Znači sve je prirodno, sve je zdravo i to je dokazano na analizi koja je rađena 2019. i 2020. od Zavoda za sigurnost i tehnologiju hrane. Milan dodaje kako kokoši moraju biti stare 15 mjeseci. Dodatno ih se izdvaja na tovljenje koje traje mjesec dana, tako da na kraju u prosjeku teže oko 5 kg. Nakon izrade kobasice idu na sušenje, a saznali smo i kako izgleda taj proces. Proces sušenja je sličan kao i kod svih ostalih kobasica. Mora se jedino održavati nekakva temperatura, to je temperatura nekih 10 stupnjeva Celzijusa i mora se normalno paziti o vlage. A vlaga je negdje oko između 70 i 80%, znači prosječna nekih 75%. I proces sušenja traje, to je zrenja, do 90 dana. Kobasica se drži recimo na nekakvoj temperaturi od 15 do 18. Mora se jedino voditi računa, pošto je znači tu zastupljeno samo meso koje nema nikakve masnoće, treba biti vakumirano ili nekakvom zatvornoj posudi. Prednosti konzumiranja kobasica od mesa peradi su brojne, a Milan nam je izdvojio samo neke od njih. Upravo zbog ovog što sam spomenuo, znači zastupljeno najkvalitetnije meso, znači analiza je pokazala u biti da je udio proteina skoro duplo veći od svih trajnih proizvoda od ostale vrste mesa. Znači masnoća je minimalna, znači da mogu konzumirati i dijabetičari, znači i svi oni koji ne smiju nositi masnoću. To su najveće prednosti te kobasice i udio i omjer masnih kiselina je idealan. Mnoštvo Milanovih prijatelja i poznanika tijekom prve degustacije nije ni slutilo da su kobasice napravljene od peradi. Okus ih je čak podsjećao na kobasice od divljači. U zimskim mjesecima gotovo svi konzumiraju suhomesnate proizvode i hrane se nešto nezdravije nego tijekom drugih godišnjih doba. Stoga bi odlična varijanta zdrave prehrane zimi mogle biti upravo kobasice koje pravi Milan. Još nam ostaje vremenska prognoza. U zapadnim krajevima unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu tijekom sutrašnjeg dana prevladavat će pretežno sunčano. U ostalim predjelima mjestimice će biti umjerena na oblaka, a u Slavoniji i Lici ponegdje može pasti i malo snijega. Puhat će umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu jaka podno Velebita i Biokova olujna bura s orkanskim udarima. Minimalna temperatura zraka očekuje se od minus 6 do minus 2, na Jadranu od 1 do 6, a maksimalna između minus 1 i 4, a na Jadranu od 5 do 10 Celzijevih stupnjeva. Na području cijele zemlje, kao i prethodnih dana, biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Meteoropati i dalje mogu osjećati umor, manja koncentracije i biti slabije raspoloženi. Osjet hladnoće, osobito na području Jadrana, i dalje će pojačavati bura, pa se svi oni koji će vrijeme poželjeti provesti na svježem zraku upozoravaju na adekvatnu zaštitu. U ostatku tjedna prevladavat će pretežno sunčano, osobito na moru. Vjetar će na kopnu puhati slab, na Jadranu će prevladavati umjerena i jaka bura koja će u četvrtak oslabjeti, a u petak okrenuti na sjeverozapadnjak. U unutrašnjosti će biti hladno, u noći i ujutro s mrazom.
Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite s nama i sutra. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.